Dame i gospodo, Belgija, Njemačka, Austrija, Slovenija, gotovo sve države Europske unije donijele su i donose izvanredne mjere kako bi pomogle svom gospodarstvu, socijalnim i zdravstvenim institucijama i naravno građanstvu. Sve navedene države imaju dvostruko, trostruko ili četverostruko veći standard od Hrvatske, što će reći, građani tih država imaju veću financijsku stabilnost i lakše se mogu nositi s nepredvidivim udarima na standard, kao što je trenutna energetska kriza. Ali Plenkovića i vladajuće moćnike to jednostavno ne zanima. Život običnog poreznog obveznika hrvatsku vladu ne zanima. Kada bi bila pak riječ o korumpiranim nekakvim strukturama a la Borg, tu bi, budite uvjereni, Plenković odmah reagirao. U Hrvatskoj imamo situaciju koja se može nazvati rijetko viđenim političkim sljepilom. Slobodno možemo i reći, hrvatski vodeći političari su u svojevrsnom bunilu i nekontrolirano i nesuvislo komuniciraju s javnošću. Moglo bi se reći i da su u strahu, to jest u jednoj svojoj političkoj paranoji. Imamo apsurde da primjerice Zagrebačka plinara tretira pučku kuhinju kao industrijska postrojenja i šalje im račune na, to su podaci koji ostavljaju stvarno bez daha, šalju im račune koji su uvećani za do 500%. Čitali smo informaciju da je bolnica u Dubravi plaćala mjesečno 800.000 kuna za račune za plin, da bi zadnji račun stigao u iznosu od 3.800.000 kuna. To je povećanje za gotovo 500%. Čuli smo isto tako da identične račune dobivaju i pučke kuhinje, i samostani, i vrtići, i tako dalje. Istovremeno, zagrebački gradonačelnik Tomašević i njegov šef holdinga najavljuju kako će ove godine uprihoditi značajnu dobit. Pa se pitamo, kako to Tomašević misli uprihoditi tu dobit ako prethodno uništi gospodarstvo, a građani koji su u potrebi počnu gladovati jer će pučke kuhinje morati zatvoriti zbog prevelikih računa za plin. Na ove dramatične informacije Plenkovićeva vlada šuti. Kao da se to vladu uopće ne tiče. Što je u potpunosti naravno neprihvatljivo, jer zaštita gospodarske i socijalne stabilnosti jest temeljna zadaća u djelovanju svake vlade. Vlada Andreja Plenkovića protivno ustavnoj i zakonskoj obvezi do sada po pitanju energetske krize nije napravila ništa, a njezine demagoške floskule oko tržišnog ograničenja cijene nafte potpuno su apsurdne, što dokazuje činjenica da je dizel u Austriji jeftiniji za 1 kunu nego što je u Hrvatskoj. I neka sad netko objasni meni ili Plenkoviću ili njegovom savjetniku Grbinu kako to u državi u kojoj radnik daleko financijski bolje potkrepljen zarađuje do 3 puta više, a dizel je jeftiniji. Dame i gospodo, kako je to moguće? I ovdje dolazimo do drugog tematskog dijela ove konferencije za medije, ali u principu riječ je o istim uzročnicima. Andrej Plenković je prekjučer odvojio gotovo 3 sata vremena klevećući vlastiti narod, izmišljajući hrvatski nacionalizam koji po Plenkoviću ugrožava Hrvatsku. Umjesto da je 3 sata tražio rješenja za energetsku krizu, on je rječnikom, kakvog je koristio propali predsjednik propale Jugoslavije Borislav Jović, klevetao hrvatski narod u kolektivu. Brizantost ovoga je to da mu je u tomu asistirao SDP-ov Hajdaš Dončić, jer sazivanje tematske sjednice o potpuno rasvijetljenom događaju od više od 1,5 godinu samo je pokušaj HDZ-ovsko-SDP-ovske korupcionaške hobotnice da fokus javnosti preusmjeri sa bitnoga na nebitno. Jer govor mržnje i poticanje na radikalizam jest stanje kada dokazani lopovluk prešučujete, ismijavate ili umanjujete. Upravo to rade Andrej Plenković, Jandroković, Peđa Grbin, Hajdaš Dončić i ostala družina. Vladajući moćnici otvoreno krše zakone i besramno se bogate, te istovremeno vrijeđaju narod koji ih financira i koji pljačkaju. Jer ugroza Hrvatske jest kada predsjednik Sabora Jandroković naziva državne tvrtke i pokušava spriječiti da država naplati otvoreni dug. To radi predsjednik Sabora koji je jedan od odgovornih za najodvratniji ovršni zakon u Europskoj uniji, po kojemu, kad hrvatski građani to znate, zakasni s plaćanjem samo 1 dan, izbace ga na cestu.
Ugroza države jest kada Andrej Plenković svome prijatelju, odvjetniku Danijelu Klobučaru, protupravno posreduje predmete u državnoj agenciji CERP, te osim što taj Klobučar naplaćuje abnormalne iznose kao odvjetnik, to znači protupravno zarađuje na štetu hrvatskih građana, taj gospodin izravno progoni, skupa s Plenkovićem, zaposlenike CERP-a koji upozore da se država Hrvatska potkrada. Konkretan slučaj jest zaposlenica CERP-a Nada Ružić, koja je kao revizorica utvrdila kriminal od 104 milijuna kuna na štetu Hrvatske. O tome obavijestila Plenkovića i ministra financija Zdravka Marića, te zbog toga dobila otkaz. U svakoj iole funkcionirajućoj državi Plenković bi zbog slučaja CERP odmah i već davno dao ostavku, a DORH bi otvorio slučaj i istragu zbog korupcije. I to protiv Andreja Plenkovića, protiv Danijela Klobučara i naravno protiv ravnatelja CERP-a Plečaša. Činjenica da se to nije dogodilo jest dokaz da je tvrdnja Europske komisije da je Hrvatska duboko korumpirana te da pravosuđe ne funkcionira u potpunosti točna. Slučaj CERP jest dokaz da Plenković, odnosno da je Plenković osobno uključen u korupciju i osobno je štiti. I sada taj kompromitirani Plenković s kompromitiranim Hajdaš Dončićem, koji je ucijenjen zbog zlouporabe u slučaju korupcije u izgradnji zračne luke Zagreb, gdje postoje jasne indicije da je osobno upleten u protuzakonitosti, pazite, njih dvojica pokušavaju, kao da živimo u Jugoslaviji, za probleme u državi optužiti hrvatski nacionalizam. Plenković i njegovi trabanti u SDP-u puštaju spinove da u Hrvatskoj postoji desni ekstremizam, te da je uzročnik tragičnog slučaja Danijela Bezuka taj što je mladić odrastao u obitelji u kojoj je stric ubijen u obrani Vukovara, a otac je bio hrvatski branitelj. Dame i gospodo, u Americi, Izraelu, Francuskoj ili u Poljskoj takve se obitelji poštuju kao herojske. A ako je jedan član obitelji napravio grešku, ne može se cijelu obitelj maltretirati. A Plenković i njegovi korumpirani mediji smatraju da je odrastanje u obitelji u kojoj je otac bio branitelj, oni smatraju da je to nešto negativno. I ovdje treba jasno kazati, Plenković, kojeg činjenično možemo okarakterizirati kao povlašteno dijete bivšeg komunističkog sustava, koji nije bio u Domovinskom ratu, ali je još 1989. kada se komunizam počeo raspadati, tvrdio kako je marksizam rješenje za svijet. Takva osoba se usudi heroje optuživati i blatiti. Poznato je da se zaposlio u Ministarstvu vanjskih poslova jer mu je to otac omogućio, a otac mu je bio najbliži suradnik velikosrpskog šefa televizije Zagreb u komunizmu Veljka Kneževića. Dame i gospodo, ovo su činjenice, a ne govor mržnje. Govor mržnje jest kada hrvatskog branitelja i žrtve obrane Vukovara označavate bez ikakvog argumenta izvorištem za ekstremizam. Ne, gospodine Plenkoviću, branitelji Vukovara nisu nikakvi ekstremisti, već su borci za slobodu, za ljudska prava, za demokraciju i protiv velikosrpskog fašizma. Inače, prekjučerašnja sjednica odbora bila je ispod svake profesionalne razine. Svako bolje vatrogasno društvo u Hrvatskoj ima viši profesionalni standard. Hajdaš Dončić, naime, nije osigurao ni fonogramski zapis sjednice. Vladajuća kasta u Hrvatskoj je doista u potpunosti i neoperativna i nesposobna. Ovoj konstataciji dodajem jednu vijest koja potvrđuje profesionalnu nevjerodostojnost vladajućih struktura u Hrvatskoj. Naime, Europski sud za ljudska prava u Strasburu odbio je tužbu Vladimira Šeksa protiv Hrvatske. Šeksa hrvatski mediji prikazuju kao pravnog autoriteta, a poznato je da je on stvarni politički otac Andreja Plenkovića. U Hrvatskoj Šeks pobjeđuje u svim parnicama, na svim sudskim instancama, te je kontrolor sudstva u Hrvatskoj. Ali kada ti naši, nazovi genijalci, izađu na međunarodni teren, gube pak sve instance, jer na sudištima, dame gospodo, gdje se sudi po činjenicama, vladajući uzurpatori naravno gube. Ovaj slučaj ima simboličnu poruku. Kada u Hrvatskoj stvorimo pravosuđe koje radi isključivo po zakonu, a ne po naredbama, Hrvatska će se riješiti sadašnje korumpirane strukture, a to je pak preduvjet stvaranja socijalno pravedne i bogate Hrvatske.
Poštivanje zakona je u interesu ogromne većine hrvatskih građana, ali je opasnost za Plenkovića i za Hajdaš Dončića. To je svima jasno. Zato taj dvojac nameće rasprave koje nikoga u Hrvatskoj ne zanimaju, niti imaju bilo kakav društveni značaj. U Hrvatskoj ne postoji opasnost od nacionalizma, Hrvatska jest ugrožena, ali ugrožena je od lopovluka u najvišim državnim tijelima, te opće korupcije u režiji HDZ-SDP bratstva.